Godinama je kolovoz na terenima nogometnog kompleksa Maksimir bio poprilično živahan mjesec, ali prošle godine to nažalost nije bio slučaj. Pandemija koronavirusa primorala je Dinamovu obitelj da otkaže memorijalni međunarodni turnir Mladen Ramljak. Srećom, pokazalo se da je to bila odgoda i s odmakom od godinu dana legendarni turnir ulazi u punoljetnost. Na glavnom terenu Maksimirskog stadiona Dinamo je upriličio svečanosti najavio 18. izdanje turnira. Poseban kompliment iskazan je 16-orici najsvjetlijih izdanaka Akademije. Nemali broj njih već je okusio seniorski nogomet na vrlo ozbiljnoj razini, a drugi kucaju na vrata. Sportski direktor i trener prve momčadi Damir Krznar te direktor škole nogometa Željko Kopić uručili su im prigodne dresove u kojima će svoje talente demonstrirati na terenima 3 i 4 Maksimirske 128. Sama struktura turnira nije doživjela promjene. 8 renomiranih momčadi tražit će svoj put u završnicu kroz dvije skupine. U prvoj se uz Dinamo nalaze Fenerbahče, Maribor i Odenze, dok su u drugoj skupini juniori Varšavske legije, Budimpeštanskog MTK, Praške Slavije i Talijanskog Udinezea. Kamere Hrvatske nogometne televizije pratit će u akciji nogometaše Dinama, plus da kako i završnicu turnira. Modra mladost u akciju kreće na dan pobjede i domovinske zahvalnosti utakmicom protiv Danskog Odenzea, a potom slijede obračuni s Mariborom i Fenerbahčom. U Maksimiru ne kriju zadovoljstvo što su u zahtjevnom kontekstu uspjeli pripremiti sve za novo izdanje turnira. Evo jedna lijepa prilika da predstavimo prije svega jedan elitni turnir u europskim, a usudimo se reći u svjetskim razmjerima. Turnir Mladen Ramljak je zaista prihvaćen i od strane svih europskih klubova i zaista nam je bila velika lista klubova koji su željeli biti prisutni. Uz to, danas je prigoda da prostavimo jedan isto tako elitni segment građanskog nogometnog kluba Dinamo, to je Dinamova nogometna škola. Mislim da je to škola koja isto tako u Europi ima jedan svoj izuzetan značaj. Svi smo ponosni na rad te škole, tako da imamo evo danas prilike i pred vama promovirati neke od igrača iz Dinamove nogometne škole. I kako to ona reklama kaže, ali i ni to nije sve, sigurno da ima još igrača uz sve ove koji danas sutra pretendiraju na prvu momčad Dinama. U prvoj momčadi Dinama već su danas neki od njih uključeni izuzetno aktivno i od njih očekujemo velike rezultate i kroz Dinamo, a naravno i kroz njihovu buduću karijeru, vjerojatno i kroz ugledne evropske klubove. Tako da svima nam je čast, zadovoljstvo, ali sigurno i hvala što su oni ti koji promoviraju Dinamo, ne samo dok igraju Dinamo i nakon njega. Lijepo je vidjeti ovdje ovoliku koncentraciju kvalitete. Ovo su elitni izdanci naše škole, većinom 2002., 2003., 2004. godište. Sigurni smo da su ovo budući nosioci naše prve ekipe i da će naći svoje mjesto pod suncem ozbiljnog seniorskog nogometa. Što je i Damir rekao, imamo i u svim ostalim generacijama veliki broj izuzetno talentiranih dječaka i sigurno da nas to sve čini zadovoljnima, ponosnima, ali isto tako da za sve nas koji radimo u sustavu da je to i velika obaveza i odgovornost kako je za nas, tako i za sve ove igrače da se kvalitetno prezentiraju na terenu, ali isto tako i van terena da budu svjesni čiji grm nose i koja kvaliteta se od njih očekuje. Što se tiče samog turnira, nakon prošlogodišnje pauze uzrokovane pandemijom, uspjeli smo organizirati ponovno izuzetno kvalitetan turnir sa jako ozbiljnim ekipama. Očekujem kvalitetnu igru. Sigurno da je bilo zahtjevno, da nije bilo lako u uvjetima gdje je i dalje pandemija, posebno u drugim zemljama, dove sve ove ekipe, ali uz podršku svih ljudi unutar kluba uspjeli smo i siguran sam da će i ovaj turnir kao i svi oni prije biti organiziran na najviše mogućoj razini. Mislim da svih ovih 18 godina koliko sam ja tu i turnir traje otprilike tako, tu smo negdje, vršnjaci smo, mislim da nam je turnir bio nekakva zadnja stepenica prije seniorskog nogometa i obično igrači tog turnira ili dva, tri najbolje igrači tog turnira su prelazili u našu seniorsku momčad i pokazalo se da je taj turnir zbilja jako kvalitetan i ne samo naši igrači, nego i tu je Real Madrid bio, dakle, bila je puna ekipa sjajnih iz cijelog svijeta, tako da veseli me opet vidjeti to kakvi smo odnosu na druge, jer kažem, ova pauza nam je malo to sve poremetila. Već smo prije
sad skoro dva mjeseca bili već na Zlatiboru na jednom turniru. Tu smo već vidjeli odnosno na ove ostale gdje polako, iako nismo bili kompletni. Tako da će ovaj turnir, vjerujem, još jedan pokazati da klub ima budućnost koja je ovdje iza mene, pored mene. Veselim se toga. A veselim se što će krenuti turnir Mladen Ramljak. Očekujem od turnira da dođemo do finala jer imamo jako dobru ekipu. Većina nas je tu na priprema sa B ekipom i dobra je atmosfera, svi su pozitivni i žao mi je što neće biti gledatelja jer na Mladen Ramljak dođe puno ljudi i to bi nam značilo, ali ovako klub je organizirao da se TV prijenos bude, pa nadam se da će gledatelji uz male ekrane pratiti nas i podržavati. Sve je rekao mladi Dinamo vas Tomislav Duvnjak. Budite uz program Hrvatske nogometne televizije od 5. do 8. kolovoza i uživajte u čaroli 18. turnira Mladen Ramljak.